Kažu, ako ne vadiš na vrijeme, za devet mjeseci ide bebica. Jel' tako? U kripto svijetu, ako ne vadiš na vrijeme, svašta se može dogoditi. Ovaj, ova tema će biti zanimljiva, želim s vama podijeliti jedan čart, želim da nešto vidite, onda vam želim postaviti pitanja i naravno, svi vi koji budete sudjelovali u interakciji, ulazite u nagradnu igru, tako da će možda netko i osvojiti kripto novčanik Tangem, tako da Tangem je opet pogurao s nekoliko novčanika, tako da uvijek komentirajte videa jer vaši komentari ulaze u izvlačenje. I naravno, dajte jedan... Jedan like da bi se kvalificirali. I sad ovako, uh, projekt prije, prije nekoliko dana objavio sam uh, video u kojem sam rekao da sam uh, stavio 800 dolara u projekt nju. E sada, uh, mene, ono što je meni jako zanimljivo od trenutka od kad sam ja objavio taj video, evo 49,50, 50, 50.81% je cijena otišla gore. 50,81%. Mnogi od vas su prvi put i saznali za taj projekt kad sam ja objavio ovdje video i mnogi od vas koji ste ušli u taj projekt ste sada 50% u plusu. Okej, okay, poštujem, sve super, vi ste u plusu. Međutim, mi ovaj projekt pratimo i od trećeg mjeseca tamo, tako da i ovdje postoje, i ovdje postoje ljudi koji su, koji su ovdje uzimali i 200%, isto tako na ovom projektu postoje ljudi koji su i ovdje uzimali i 400-500%, 450-460%, tako da mnogi ljudi su već uzeli profite na ovom projektu. Ja nisam prodavao cijelo vrijeme, nikako ne prodajem, ja svoje, svoje holda. međutim, Htio sam postaviti pitanje za koje mislim da će biti jako zanimljiva e, rasprava i pogotovo pitanje za vas koji ste prvi put ovdje čuli za ovaj projekt. Znači, zanemarite sad sve ovo do sada. Znači, vi koji ste ovdje prvi put čuli za ovaj projekt, taj video ima stvarno dosta pregleda i vi koji ste kupili eventualno ovaj projekt e, njum, mene zanima sada kada ste na 50%, e, zašto ne prodajete? Volio bi, isto tako, volio bi ja čuti mišljenja i onih ljudi koji su zajedno s nama ovaj projekt otkrili tamo u trećem mjesecu, koji su recimo ovdje kupovali pa imali 400-500%, zašto oni nisu prodali? Isto me zanima i njihovo mišljenje zašto nisu prodali. A isto tako zanima me mišljenje ljudi koji su recimo mjesec, dva dana znali da mi pratimo taj projekt, pa su ga recimo kupili tek ovdje. Znači, volio bi znati zašto su ljudi čekali dva mjeseca na odluku recimo, čisto bi volio znati povratne informacije ljudi, jer recimo sada imamo situaciju od kad sam objavio onaj video da sam stavio 800 dolara ovdje, 50%. Mnogi ljudi, mnogi ljudi su sada 50 posto recimo u profitu i volio bi znati gdje je okidač u njihovoj glavi kad oni kažu i kako razmišljaju kad oni kažu uh, ok sad sam posto u plusu super uh, kad bude bul, ovo će eksplodirati idete de mun i tako dalje znate i onda oni ne žele prodati. međutim znate što je zajedničko mnogim projektima koje smo mi pratili svih ovih godina znate uh, iskopamo neki projekt otkrijemo neki projekt on ode gore svi su u profitu svi su u profitu međutim ne pokupe ljudi te profite ne pokupe profite, kasnije tržište padne, kasnije cijena se sroza, neki od njih budu u minus i onda kažu uh, Jure omašio projekt, Jure falio, Jure iskopao krivi i tako dalje. Međutim, evo recimo na ovom primjeru. Sad je točka kad ste 50% u plusu. I sada, uh, da li je Jure pogodio ili je Jure omašio, ovisi u biti o tome da li ćete vi uzeti svoj profit, i reći jure pogodio, ili ćete, na primjer, ostati čekat i ako se dogodi suprotno, onda ćete reći jure promašio. I onda je moje pitanje, da li je jure pogodio ili promašio uopće? Oko nekog projekta. Ili je u biti stvar uh, kako vi donosite odluke i kad ste vi zadovoljni s kolikim profitom ćete vi izaći, koliko vi mislite osobno da taj projekt može ići gore. Čisto bih volio malo da da pričamo o tome, zanima me jer stvarno je bilo puno projekata ovaj, na kojima smo mi znali ubit, ubiti doslovno. Međutim, poslije projekt ode u krivom pravcu i onda ljudi kažu pogledaj ovaj, pogledaj čart i tako dalje nije ispalo dobro. U biti, ispalo je dobro jer smo mi izašli iz tih projekata. Tako da, baš mislim da mi je onako zanimljiva tema, pogotovo sad kad vidim da je, pogotovo sad kad vidim ovaj ovdje, ovaj tu trenutak je kad je video išao. Ovaj tu trenutak, do današnjeg dana. 50%. Kužite. Ok, da se razumijemo, ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet niti sam ja financijski niti kripto savjetnik. Neću ja vama govoriti da vi sad ovo prodate ili tako dalje. Ja osobno ne prodajem, ali za mene je druga stvar. Meni je, meni je ovaj projekt išao investicija iz onoga dijela što sam spreman izgubiti, zato je jer od, od mojih 100% svih investicija ovaj dio dolazi iz onih 10% rizičnih ja sam spreman ovo i da potone sutra zaboraviti. Ako napravi neke super x-eve, odlično, ubio sam, zadovoljan sam i tako dalje. Ali spreman sam da mi potone ako treba. Međutim, ako ste vi u ovakav projekt ili u slične projekte ulazili iz ovih ovdje, 90% koje imate, znači vaših investicija, e onda trebate uvijek razmisliti da li je vrijeme da uzmete profite. Jer nismo svi u istoj poziciji. Netko je u ovaj projekt ili u ovakav projekt, neko je išao sa 100% sa svime što ima, a netko je išao sa 2% pa se igra. Znači nisu svi u istoj poziciji. Zato mislim da je dobra, da je dobra tema, da je dobra tema, da je dobro da dijelimo neka svoja mišljenja, pogotovo jer nemamo sad neke Telegram grupe e, za rasprave pa da se deset dana raspravlja o nekoj temi, ali zato imamo komentare. Napišite mi dolje neko vaše mišljenje, što vi mislite, opalite jedan like i ulazite u izvlačenje naravno. I nemojte biti u zaostatku da berite neki video koji možda do sada niste pogledali, a mi se vidimo uskoro već u idućem. Veliki pozdrav!